S publikom u Pušći Jole je začas uspostavio sinergijski odnos. Dugo traje ta ljubav, pošto ja dolazim u ovaj kraj već 20 godina. Tolika energija kad dođu ljudi od srca na koncert, a oni napune mene, a nadam se da ja napunim njih. Vaša moć je velika, u Samoboru ste isplatili Staru Godinu, trg je bio pun, 10.000 ljudi, evo vidimo gdje god dođete, sve puno. Pa je, zato sam i rekao, ja moram zahvaliti mojoj mnogobrojnoj publici. Ono što uvijek sam se trudio uz moje suradnike, naravno ima i puno, od benda, Huljića, menadžera Pere Kosomare, autora, trudim se opjevavati neke teme života, trudim se da je to šaroliko, trudim se i kaj koncert da to bude koncert, party i kultura. Veliki je posao u Pušći dan prije Jole odradila Jelena Rozga. Ja mislim da je bilo jučer veselo, živo i lijepo. Danas je evo Jole uspio to još malo dić, možda još malo mrvicu veselije, zanimljivije. Ja bih rekao, on je pravi showman i stvarno mislim da je Pušća večeras, kako mi rekli, ovoga, i po domaći, ovo mladenački gorila. I evo, drago mi je da su Pušći dani se odazvali, da smo skupa uživali u ovoj noći. A očigledno će se morati razmišljati i o većem šatoru za iduću godinu. Moramo naći samo poziciju, ali dobro, Bogu hvala, imamo godinu dana da osmislimo gdje i kako. Ali znate kako ono vele, gdje čelja nije bijesna, ni kuća nije tijesna, pa tak da ja mislim da i ovaj šator, a i ako bude sljedeće godine isti ili veći, opet ćemo se svi skupa nekak stisnut. Mi Pušćani smo uvijek dobro, čudni i volimo zabavu, tak da vjerujem da će nam biti ovo dosta. Jole i ove godine nešto sprema za glazbenu scenu. Pero Kosomara je već napravio jednu pjesmu, Alka Vujica mi piše još jedan tekst, Tonči Huljiša radi dvije pjesme, pa ćemo izabrati uglavnom. Biće puno toga, ja uvijek kažem samo Bože zdravlja, ali evo, bit će opet i neki promjena i novi pjesama. I hrvatskim je pjevačima teško, međutim Jole je jedan od onih koji se davno povezao s publikom. Naravno, ko u svakom poslu treba se truditi, treba ulagati, treba se boriti. Treba promijeniti 2-3 majice, košulje, ali meni je to normalno, ja to živim, ja to volim i evo, kažem uvijek samo Bože zdravlja. Evo, hvala vam lijepa i puno sreće u vašem radu. Nema na čemu i veliki pozdrav evo vašim gledateljicama, gledateljima televizije Zapad, Zaprešić. Samo hit pjesme, ples, fotografiranje, zagrljaj i ruke u zraku povodom Jurjeva u Pušći još su jednom dokazali popularnost Joška Čaglja Jole.